Kako ti je negdje smeta to što se privatno se sad negdje stavljena u prvom planu? Nije da se bavim tim previše. Mislim, žalosno je što medije uvijek više zanimaju tako neke stvari koje nemaju veze s poslom. Rekao si da si romantičan. Kako znaš Jelenu da iznenadiš? Iznenadim ju samim tim što sam svoj, a ja sam nepredvidljiv i uvijek imam neke lude ideje i to, pa ta automatski nju iznenadim. Kakav je život pored jedne plavuše? A lijep. Yeah. Dobro. Reci mi, što ste često odvojeni, koliko to smeta vam? Pa navikne se, mislim, razumijemo jedan drugog, bavimo se sličnim poslom, tako da puno je razumijevanja i jednostavno znaš da je tako, da ne možeš to sad previše promijeniti. Bila je veredba, da li će biti taj ludi kamen, kako famozni, kako ga nazivaju? Ludi kamen, šta je to? Vjenčanje? Da, vjenčanje. A nema vjenčanja, to ne treba, to je samo potvrda na papiru, to je kao da neki ugovor potpisuješ, a to nema potrebe za tim. Ne, ne. Ali bi volio djete da dobijete skorije? Djete, pa da, mislim. Iako nisam ja još baš, i sam, ja sam sam za sebe već, još uvijek veliko dijete, tako da, vidjet ćemo.